Iskreno rečeno, na raspravu me najviše potaklo izvješće Odbora za zakonodavstvo i to točka 4 tog izvješća u kojem stoji: daje se primjedba da predlagatelj svojim amandmanom na odgovarajući način u članku 19 utvrdi situacije kada pravomoćna rješenja i suglasnosti nisu izvršene. Naime, pravno je nedopustivo i ugrožava pravnu sigurnost građana mijenjati, ukidati ili zamjenjivati pravomoćna rješenja i suglasnosti s diskrecijskom procjenom nadležnih tijela. Zašto ovo govorim? Govorim zato što su mi se, mada nije vezano direktno na izmjenu ovih članaka koji se ovdje odnose, ali doseljenici iz Bosne i Hercegovine koji su izmjenama Zakona o područjima od posebne državne skrbi 2011. godine praktički neki od njih su izgubili mogućnost, odnosno pravo da se stambeno, njihovo stambeno pitanje riješi, odnosno riječ je o onim ljudima koji su bili smješteni u gradovima i sad ih nabraja redom. Meni su interesantni oni koji se normalno nalaze prvenstveno na području Sisačko-moslavačke županije. Drugi primjer su stanovnici sela Letnica. Ja moram priznati da nisam nikad prije ni čuo za to selo sa Kosova. Stanovnici koji su smješteni u trenutnom prognaničkom naselju Mala Gorica. Ja sam bio neko večer tamo, moram priznati da to treba doći vidjeti. Stvarno ni jedna priča ne može dovoljno dočarati kako to izgleda tamo. Ali ti isti ljudi su pozvani u Hrvatsku. Oni su se u 7. mjesecu 99. obratili tadašnjem pokojnom predsjedniku Tuđmanu i hrvatskoj vladi i tražili mogućnost da se zbrinu u Hrvatskoj. I 99. godine 28. listopada predsjednik vlade tadašnji Zlatko Mateša donosi, odnosno on potpisuje, a vlada donosi zaključak kojim se zadužuje agencija za APPN da se te ljude zbrine i da im se dodjele kuće na korištenje, odnosno u najam na 10 godina bez naknade. Znači, samo moraju biti 10 godina u tim kućama s pravom stjecanja vlasništva na tim nekretninama po isteku navedenog roka. Međutim, sad je situacija sasvim drugačija. Ti ljudi su u prognaničkom naselju Mala Gorica, na uskoro ih sele, odnosno najavljeno da će ih seliti u selo Dumače, u nedovršene, po njihovim riječima, nedovršene kuće, uz najam. E sad ja vas pitam, ako ih sele uz najam, zašto bi onda neko išao u neko selo koje, iskreno rečeno, baš i nije onako na nekim uobičajenim prometnim pravcima? Ako već moraju plaćati najam, onda će ti ljudi sigurno izabrati neko gradsko naselje, pa će između ostalog izbjeći i troškove prijevoza. S druge strane, u tom novom naselju Dumače ne postoji škola, to su uglavnom mlađi ljudi koji imaju svi po nekoliko djece. Čime mi njih zadržavamo, odnosno čime ih motiviramo, osim da ostanu, osim što smo ih već jedan puta uredno prevarili? Kome, nije mi jasno kome u cilju da to područje bude prazno, ali oni sigurno neće ostati živjeti na tom području ako će morati plaćati najam, pa onda još prijevoz do prvog, ajmo reći, nekog mjesta odakle mogu ostvariti put do svog radnog mjesta. Problem je, sad se povezuje na neku drugu temu, su i njihove osobne iskaznice koje sve glase, odnosno imaju u sebi BB, bez broja. I sad nije u pitanju što oni neće možda ostvariti pravo glasa, ali neće ostvariti pravo na dječji doplatak. A uglavnom su to obitelji sa dvoje, troje
ali najčešće petero, šestero, pa čak jedna obitelj i sa desetero djece. Ne znam da li ste svjesni da bi se moglo desiti da čak i ova investicija koja je napravljena u selu Dumače da jednostavno bude bačen novac, jer nema te sile koja će izgleda njih prisiliti da oni žive tamo gdje nemaju elementarne uvjete. A s druge strane imamo situaciju na tom istom području Sisačko-moslavačke županije da imamo mnoštvo stambenih jedinica koje su navodno otkupljene, ali da se jednostavno ne dodjeljuju. Pa imamo onda situaciju da čovjek živi odnosno obitelj živi u kući u kojoj vjerovali ili ne još uvijek zemljani pod, a 500 metara dalje od njega je kuća koja je u daleko boljem stanju, normalno su zub vremena napravio svoje, ali tu kuću ne može dobiti. Ne znam da li su točne priče, ali konstantno među tim stanovnicima možete čuti priče da su pojedincima dodijeljene po 2-3 kuće. Da li je to, da li neko radi na tome da to provjeri, da li je to moguće utvrditi istinitost tih navoda, jer po ovome tekstu zakona isto kao ni po svim dosadašnjim izmjenama ovog zakona nikad se nije ni pokušavalo riješiti ovaj problem. I vaša, ajmo reći, organizacijska promjena koju ovdje predlažete, jako je zgodno obrazloženje zbog čega se to predlaže, iz razloga što Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama nikad nije preuzela poslove koji se odnose na tehničku realizaciju nabave i tako dalje i tako dalje. Vjerujem da ni za to isto nikad nije podneso niko nikakvu odgovornost, a sad s obzirom da je riječ o preuzimanju poslova, sad je više i bespredmetno pričati da li će neko odgovarati za nešto što više i ne postoji. Ova moja rasprava nije baš previše vezana na prijedlog izmjena, odnosno na članke na koje ste vi govorili, ali je jako vezana na one životne probleme koji proizlaze iz ovog zakona. I sad moram spomenuti, s obzirom da to je stvarno paket koji mi danas raspravljamo i najvećim dijelom upravo područje iz kojeg ja dolazim je zahvaćeno onim kriterijem, odnosno indeksacijom, što je danas bilo nekoliko puta spomenuto, kriterij nezaposlenosti. Mi imamo situaciju da imate čak i grad Sisak. Nema, jednostavno više ništa ne radi. Ljudi odlaze. I imamo ili isključivo, ne isključivo, nego imamo samo staro stanovništvo koje ostaje ili one koji rade u, ne znam, državnoj upravi i ono, ajmo reći, što još eventualno funkcionira. S druge strane, sad je malo prije kolega Linić govorio moguće kriterije koji nisu spomenuti. Jel vi možete vjerovati da je, recimo, jedan od kriterija koji bi možda trebalo uzeti u obzir je još uvijek nerazminiranost nekog područja? Da li vjerujete da su do unazad, do prošle školske godine, kod nas djeca išla u školu kroz minsko polje? Zahvaljujem HCR-u koji je napravio akciju i razminirao taj dio područja, ali nismo riješili ništa s tim, jer javni prijevoz koji je u vlasništvu grada Siska, osnivač škole grad Sisak, jednostavno ne želi preusmjeriti autobuse tim pravcem. Pričati o razvijenosti, odnosno područjima posebne državne skrbi, a bilo je prvotna namjena, ako se ja dobro sjećam tog zakona, da vodi, ajmo reći, dodatnu skrb u područjima koja su bila stradala ratom. Ovo je područje stradalo ratom, još uvijek je druga županija po broju mina koje su tamo. Zar to isto nije moglo biti jedan od kriterija koji je
trebao možda biti uzet u obzir. Što se samog ovog dijela tiče, što je rekao i moj prethodnik, možemo prihvatiti, onako je nebitno, jer gleda se sve u paketu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem. Imamo jednu repliku. Poštovani Dragan Crnogorac. Kolega Novak, da smo možda prije razgovarali o ovome što ste vi govorili, možda se ni vi ne bi javili za reč, a možda ni ja za repliku, jer nas ima 14, a vjerovatno bi mi možda da smo sami razgovarali to puno bolje rešili, ovako smo ograničeni vremenom. Uglavnom, ono što ja mislim, a vi ste krenuli sa ovim izdanim rješenjima, odnosno ovim izmjenama i dopunama zakona o PPDS-u, ja nisam siguran da se to odnosi baš na ove ljude o kojima ste vi sad govorili. Možda se i odnosi, ne znam, možda ja grešim. Ali ja znam da je dosta ljudi dobilo rješenje o stambenom zbrinjavanju kada je trebala Hrvatska da uđe u Europsku uniju, odnosno u završetak pregovora, pa je trebalo zadovoljiti da se zbrinu izbjeglice i prognanici, odnosno izbjeglice koje su napustili za područje, pa su samo štampana rješenja bez rješenja da im se može dodijeliti s nekoj stambena jedinica. Što se tiče druge stvari koje ste govorili, mislim da AP ne može tek tako da dodjeljuje objekte koje ima, jer to su objekti države koje su prošle, poslije vjerojatno se vode pod audio. A druga stvar je što ja ne znam da li neko u Hrvatskoj može da dobije državnu imovinu, mislim prije svega stambene jedinice, a da ne plaća najam. Može biti recimo da su to samo možda branitelji neke pojedine grupe ili invalidne osobe, ali da Centar socijalnu skrb njima plaća. Ali nisam siguran da ljudi koji su došli van Hrvatske, iako su hrvatski, možda hrvatski državljani na poziv, da mogu dobiti neki objekat da ne plaćaju najam. Tako da nisam siguran baš oko ove čitave priče da je otprilike to, ali eto, možda smo prije toga razgovarali, ni do ove diskusije, ni do ove replike ne bi došla. Nažalost, nije ni meni drago kad ovako imamo diskusije kasno, ali ovo nam samo verovatno više znači radi zapisnika, a ne radi bilo čega drugoga, ili možda bitnije što je srž ovih izmjena. Hvala. Na repliku odgovara poštovani Mladen Novak. Hvala lijepo. E, kolega, razgovarali smo mi malo prije, ali o nečem drugom, pa smo se složili da ponekad su u ovim kasnim satima kvalitetnije rasprave nego one, da ne kažem, Alan Fordovske u dopodnevnim satima. Da, one kad je bitno da mediji prenesu. Pa, ovo što ja imam je danas iz ureda vlade dobiveno i decidirano stoji da je iz kosovskih sela i sad između ostalog i kosovsko selo Letnica. I čitao sam iz tog dokumenta. Prije dva dana sam bio kod tih ljudi. Tako da ovo definitivno odgovara istini. E sad, zbog čega su oni završili tako, zbog čega oni su međuvremeno dobivali nekakva rješenja, ovo prvo, odnosno prvo rješenje koje su dobili na osnovu ovog zaključka vlade, stoji stvarno sve ovako. Nakon šest mjeseci su dobivali, i to su potpisali, nakon šest mjeseci su dobivali neka sasvim druga rješenja koja nigdje nisu potpisali, ali su ih dobivali poštom. I što se tiče ovih podjela kuća, što ste vi rekli, ne može samo tako dodjeljivati. Gledajte, tu se ja malo bi citirao gospodina Linića, nije to samo tako. Tu čak nije u pitanju ni ove dvije godine što gospodin Linić govori, ovdje je u pitanju godina. Godina ima čovjek u jednoj kući, gleda drugu, zna da je otkupljena, ništa se ne dešava s njom, ona i dalje propada. Hvala.